Mostar danas nastavlja se muslimanska agresija na Hrvate i tako je već nekoliko dana. Dovoljno vremena i za pitanje zašto je Mostar planuo. Planuo je po planu, reći će vam na svakom koraku zapovjednici HVO-a. A kao dokaz podastrijeći i brojne dokaze, naročito one dokumente koji su zaplijenjeni prilikom uzimanja zgrade Vranice u kojoj je bilo i zapovjedništvo tzv. 4. korpusa muslimanske vojske. Ovo je zahvala sa potpisom zapovjednika, bolje reći komandanta, jer tako se uglavnom i potpisuje, Arifa Pašalića. Zahvaljuju evo na zasluzi za oslobođenje Mostara, i to s datumom 11. svibanj 1993. Baš lijepo, samo i da se zna od koga je to bilo planirano oslobođenje Mostara 11. svibnja. Vjerojatno od Hrvata i HVO-a. Nije ni čudo, jer taj Pašalić je tek prišao lani 19. svibnja iz ZNA onima koji su od četnika oslobađali Mostar. Oslobađali Mostar od ondašnje Pašalićeve vojske. A ovo je karta komandanta Pašalića zapljenjena također u Vranici, iz koje je mnogo toga vidljivo. Točno su ucrtane pozicije napada muslimanske vojske na Konjic, Jablanicu, Prozor, Srednju Bosnu, Mostar. Dinko Zebić to i pojašnjava. Do sada smo više navrata govorili da se radi o isplaniranoj akciji muslimanske vojske na područja gdje žive Hrvati, odnosno na hrvatske provincije. Ova vojna akcija ima političku pozadinu, a cilj joj je okupirati područja, protjerati Hrvate sa područja koja su pripala hrvatskoj provinciji, i to je vidljivo iz dokumentacije koja je zaplijenjena u zapovjedništvu 4. korpusa i radne karte komandanta 4. korpusa gospodina Arifa Pašalića. Iz karte je vidljivo da su muslimanske postrojbe iz rejona planine Igman, koje su bile okrenute prema Srbima, sada izvršili manevar pravcem Konjic, Jablanica, Mostar sa ciljem protjerivanja hrvatskih postrojbi sa ovog područja. Iz borbenog izvještaja koji je poslao 17.4. gospodin Ramić Esad, pomoćnik komandanta 4. korpusa za operativno nastavne poslove, između ostalog iznosi: nastojimo što prije završiti posao u Konjicu, a zatim sa svim brigadama krenuti u protivudar u dva pravca, i to Konjic, Jablanica, Mostar, i drugi pravac Konjic, Prozor i Rama. Samo da ne bude zabune, nije ovo operacija nekih ekstremista koji su zaveli narod, niti je to plod nekog zavađanja naroda. Ovo je politički koncept građanske, čitaj muslimanske države, za koju se Izetbegović usprkos i potpisima na Vensovenov plan i one brojne parafe na sporazume u Zagrebu očito ne odriče. Jednostavno kazano, ne želi da Bosnu i Hercegovinu drugačije vidi nego kao muslimansku, odnosno građansku državu. U pravu su oni koji kažu da su rezoniranja jasna. NATO će pobijediti Srbe, a mi ćemo Hrvate. Buknulo je Senas u Prozoru. Tada je Zejnil Delalić, ovlašten prethodno da povuče muslimanske postrojbe sa prozorske crte obrane prema četnicima, i to ovlašten iz Sarajeva, započeo u ovom gradu s ciljem da se slomi kičma Herceg Bosne. A taj pršljen te kičme bio je Prozor. Kada se to ne uspjeva, onda na red prolazi Gornji Vakuum. Utvrđuje se zatim Jablanica kao polazište napada na Prozor, a potom i Mostar. Zamislite da su ovakve utvrde ugrađene pred Srebrenicom, Žepom, Koljević poljem, da su Izetbegović, Halilović i Pašalić i tako dalje tamo imali 35.000 bojovnika kao već mjesecima u hrvatskim provincijama, gdje u stvari i nema četnika. Što bi bilo, zna se. A tako se lako zaboravilo ono što je tako reći do juče uradio hrvatski narod i Herceg Bosna i Hrvatska upravo za muslimane. Danas Hrvati Konjica, Jablanice i Travnika doživljavaju oni isti egzodus kao muslimani lani od četnika, samo Hrvati danas od muslimana. Kako je teško shvatiti da žrtva postaje agresor, prijatelj, neprijatelj. Ovo je nož u leđa što smo sve učinili za muslimanski narod. Naoružali, najeli, napili, dali im sve, primili izbjeglice i sad ne valjamo. Ali šta ćete, mora se raditi, idemo, život dalje. Sve za hrvatsku zajednicu, Herceg Bosnu dajemo mi borci i borit ćemo se do zadnjeg momenta. A evo prijatelju, borimo se po drugi put za Mostar. Tačno u ova doba, možda otprilike prije godinu dana, od četnika, evo sad, od nekih grupa muslimanski, oslobodit ćemo ga opet, oslobodili smo ga prvi put, opet ćemo. Biće naš. A pogledajte samo sa koliko osjećanosti prijete nedavno, prije sukoba u Mostaru, Halilović i Pašalić HVO-u, odnosno zapovjedniku Milivoju Petkoviću na sastanku u Jablanici.
Ili ćemo ići u sukob do zadnjega, budite sigurni. Gospodine Haliloviću, imao si komandanta ovdje, a 500.000 muslimana iz Bosne sam ja prihvatao u ono najgore vrijeme i proveo noć i dan. Nije tvoj komandant ni jednoga ispratio. A ja sam trčao u Poslušje, u Imotski noću i propuštao ljude kad je bilo najgore. I tako je to kad do jučerašnjeg prijatelja ne služi pamćenje. Apsurd. Danas na moru u Herceg Bosni je, na primjer, 100.000 muslimanske djece i žena iz općine Konjic, čiji roditelji i očevi u zatočeništvu drže upravo Hrvate Konjica u Konjicu. Ovi na moru, a oni Hrvati Konjica u konclogorima muslimana u Konjicu. I igra se na najperfidniju kartu. Napadimo Hrvate, neće se smjeti braniti, sankcije su im nadvratne. A onda Halilović optužuje Petkovića, odnosno Hrvate, što je nekoliko hrvatskih zarobljenika moralo u Nevesinje, u bolnicu, jer naravno nije smjelo muslimanske ruke, od muslimanske ruke i ranjeno. Zato se još jednom podsjetimo onog razgovora, odnosno napada Halilovića i odgovora gospodina Petkovića u Jablanici. Možete vi s njima dogovarati šta god hoćete. Sakvat će vas posle. Prvo će pogledati muslimane, pa će posle poslati. To je sramotno od vas iti da postavite takvo pitanje, da ste natjerali ljude koji su od prvog dana na crti prema četnicima zatražili pomoć da ih četnici prime u svoju bolnicu. A četnici nisu ranili, a nije samo ranjavanje. Gdje su rješenja? Umni ljudi kažu u dosljednoj primjeni Vensovenovog plana, ali Izetbegović potpisuje Vensovenov plan kao i mnoge druge sporazume i ugovore. U životu, međutim, na vojnički način želi taj Vensovenov plan da prekroji. Zato je i napao hrvatske provincije. Od Srba je vojnički poražen, Hrvatima želi zato da uzme prostore. Do danas je, istaknimo na kraju, oko 50.000 Hrvata otjerano sa svojih ognjišta od strane muslimana, otjerano iz svojih provincija. Kakvo licemjerje? Stalno se podmeće kako su Hrvati napali. Doista i čudno i smiješno, Hrvati napali svoje provincije. Gospodo, zar se može napadati svoje? Koliko razum, a i poštenje kazuje, svoje se može samo braniti. Zato nije sveta dužnost obraniti i vratiti se na svoja ognjišta i u Konjicu, i u Jablanici, i u Mostaru.